U večerašnjim aktuelnostima televizije Visoko donosimo vam obavijest iz nogomet kluba Bosna Visoko u kojoj stoji. Nogomet klub Bosna Visoko obavještava svoje navijače i simpatizere da su u prodaju puštene sezonske karte za nastupe našeg kluba u prvoj ligi federacije za sezonu 2018-2019. Cijena karata za takmičarsku sezonu 2018-2019 iznosi 30 konvertibilnih maraka. Prodajna mjesta na kojima će se prodavati sezonske karte Budi Bosna su prostorije kluba, Cafe Sound i knjižara Svjetlost Visoko. Kupovnom godišnje karte pomažete rad nogometnog kluba Bosna Visoko. Inače, kada su pitanju ostale vijesti iz visočkog nogometnog prvoligaša, treba reći da je u proteklom periodu zabilježen odlazak velikog broja igrača standardnih prvotimaca kluba. Dino Dizdarević je prešao u Tošk. Veznjak Enis Sadiković i kapiten Denis Cana su potpisali za Sarajevski Olimpik. Golman Amir Bekan je prešao u Kakanski Rudar. Štoper i Gačani Mujkić također više nisu članovi Bosne, a njihovim stopama su krenuli Čabaravdić i Čulov, koji su zatražili ispisnice. Kada su u pitanju dolasci, članovi uprave kluba su već obavili razgovore sa čelnicima Sarajeva, odnosno Željezničara, o posudbi nekoliko igrača, dok su nedavno potpisani ugovor sa oporavljenim napadačem Nihadom Mujićem te mladim igračima Adnanom Pandžićem i Nihadom Šerom. Prozivka i prvo okupljanje nogometaša Bosne za novu takmičarsku sezonu Prve lige federacije zakazano je za nedjelju 1. jula.